Dragi naši, lijepan pozdrav još jednom iz emisije Dom i stil. Evo što danas iz naše emisije izdvajamo. Kako bi našli najljepšu luksuznu nekretninu, prošetali smo do Kostrene. A ovi kadrovi biti će dobar mamac da ostanete s nama i do kraja emisije. Osim toga, naravno tu je i naš savjet stručnjaka. A danas smo pokucali na vrata dogma upravljanja. Što se zapravo skriva iza tog naslova, doznačete ukoliko ostanete uz Dom i stil. Ne smijemo zaboraviti ni priliku tjedna. Ovog puta ona se nalazi na Vežici. A za na interijer prošetali smo do Opatije bajne. No za početak, kao i uvijek, luksuzna nekretnina. Jagoda, dobar ti dan. Dobar dan. Evo, naš domaćin Jagoda Šamanić, inače jedna od agencije Dogma, koja nam je danas pripremila dvije uistinu prekrasne nekretnine, ali za početak ćemo s tobom sanjati. Može. Ja mogu prezentirati, evo nalazimo se u Kostreni na jednoj prekrasnoj lokaciji. To je jedna vila u blizini mora. Sastoji se od jednog privatnog dijela, znači privatan stan od 200 kvadrata, gornji dio te iste vile, a dole ispod se nalaze 3 apartmana. Znači možemo kombinirati onako i već razmišljati o nekakvom priljevu novca ako se odlučimo kupiti ovakvu vilu. Kada smo kod kvadrature? Kod kvadrature, znači taj gornji dio gdje je taj privatan dio, želim naglasiti, je 200 kvadrata, dvosobni s dnevnim, a dole su nam 3 apartmana različitih kvadratura, jedan je 45, 55 i 65 kvadrata i okućnice 1200 kvadrata. A okućnica je, vjerujte mi, ono što apsolutno, što čovjek napravi čim ugleda ovakvu vilu. Imao sam već prilike baciti to kao parking je isto osiguran, dakle 8 parkirnih mjesta, garaže. Garaže dvije, imamo 2 garaže, 8 parkirnih mjesta, znači osiguran je gornji i donji dio i pripadajuće terase u cijelom tom dijelu te nekretnine, te prekrasne vile u Kostreni. Ajmo sad uživati u tim terasama, ali u samoj nekretnini. Može. Jagoda, uistinu nisi proveličala cijelu priču jer stvarno onaj prekrasni eksterijer, oni parkovi, luksus koji vidimo vani, nalazimo i unutra. Što nas čeka u ovoj jedinici? U ovoj stambenoj jedinici na kojoj se nalazi na prvom katu, iznos kvadrature je 200 kvadrata. Upravo se sada nalazimo u centralnom dijelu, to znači u dnevnom boravku, koji je na južnoj strani i pripadajuća terasa koja je u okolnom dijelu vile, kvadrature 500 kvadrata. Sam dnevni boravak ima izvrsnu komunikaciju sa kuhinskim dijelom i blagovonicom. Tako da taj dio priče možemo, vezano za taj dio priče, možemo ostvariti na način da toplina doma i druženje sa ukućanima može biti u posebnom dijelu jer imamo znači ovaj dio koji je u principu koji za potrebu možemo odvojiti, ali i spojiti u jedan onako zajednički prostor kada imamo brendove, kada želimo zapravo organizirati nekakav parti, a ovakva vila jednostavno mami na to da pozovete nekoga da ne uživate sami u njoj. Prekrasan dnevni boravak, vrlo prozračan, puno svjetla koliko vidim, sa terasom s jedne strane, ali kad smo već pričali o toj komunikaciji sa blagovonicom i kuhinjom, vidim da i tamo imamo izlaz, ako se ne varam, ako ja dobro vidim, ono bazen. A to stavljamo za kraj. Ok, to je ona točka na i. Tako da to iznenađenje. Ok, uživat ćemo u bazenu za kraj, ako sunce posluži, bi se mogli izljučnuti, ali osim ovog dnevnog dijela, u stanu nas čekaju 2 spavaće sobe. Znači ova nekretnina ima 200 kvadrata, a sastoji se od 2 sobe i dnevnog boravka. Te iste 2 sobe, jedna od tih 2 soba ima i komunikaciju sa garderobnim dijelom i normalno postoje nam 2 kupaonice. Sve si rekla, ajmo da bacimo. Ajmo pogledati. Jagoda, točno kao što si rekla, prekrasna spavača soba, ono glavna master room, kako kažu, preko bare, sa garderobom, ali i kupatulom. Točno. Nalazimo se sada u roditeljskoj sobi koja ima izvrsnu povezanost sa kupaonicom i moram napomenuti da ovaj isti prostor nudi i onu jednu posebnu, što bi ja rekla, u nekretninama, a to je po meni jako bitno s obzirom da se nalazimo u vili, izvrsno i povezano sa vanjskim dijelom, direktnim izlazom na terasu i spavaće sobe. Ono, san snova, probudiš se, odmah na terasu, pogled na Kvarner. Prekrasan pogled, otvoren, znači što se toga tiče,
udaljenost do mora 100 metara. Ideš, ako vas nije baš more privuklo, onda je nešto još bliže, to je bazen koji je doslovno 5 metara od ove sobe. Pa ajmo tamo i završiti priču. Može, slažem se. Sad mi je jasno zašto si ovo pustila za kraj, jer ako nas ništa do sada nije bacilo s nogu, ovo definitivno hoće. Prekrasan bazen. Prekrasan. Tek tako, tu bi mogao se okupati, vljučnut, ali ajmo malo predstaviti taj vanjski dio koji je zapravo možda i najjači adut ove vile. Točno. Evo, nalazimo se sa sjeverne strane vile. Ispred nas je, kao što i vidimo, bazen. Ja ću čisto mjere navesti, 7,5 puta 4,5. Više nego dosta. Točno. Koliko sam imao prilike vidjeti, bazen nudi i varijantu umjetnih valova, ali i hidromasaža. Točno. I slana voda je unutra. Da bi priča bila potpuna, što je itekako ugodno za kožu. Osim tog bazena, kada već razmišljamo o tome da je ovo možda moja nekretnina, volio bi ugostiti i prijatelje, stoga vidim da su ovdje dvije prekrasne kamene kućice koje zapravo u sebi kriju još jedan detalj. Istina. Imamo dvije prekrasne kamene kućice, znači u jednom dijelu se nalaze kompletni uređaji, znači električni uređaji, a drugi dio, znači druga kamena kućica, unutra nam je roštilj, grill. Prava ljetna kuhinja, da u ljetnim mjesecima ni ne ulazimo u vilu. Ništa, nije potrebno, nego se sve odvija u vanjskom dijelu, na vanjskom dijelu. Kada smo kod vanjskog dijela, prekrasno plovi ovih 500 kvadrata terase, dakle sa kućicom, sa nadkrivenim dijelom, sa parkinzima, ali i ova prekrasna vizura koja dole ide prema moru. More je doslovno na 20-30 metara i dole jedna lučica, čuo sam da se i tu može nešto dogovoriti. Točno, znači i tu je dole lučica u blizini vile gdje može, ako je neko od tog dijela, normalno, ako želi ako voli loviti ribu i tome slično. Terapija, ako želi se baviti time, to mu je, evo ga, 50 do 100 metara ispod vile u Kostreni. Sve smo rekli, ali pretpostavljam da ovakva vila, ono što svi čekaju, ima i cijenu. Ima i cijenu. Znači ono što se nudi, to je jedna cijena koja je ravnotežena s onim što smo vidjeli i u principu što ona nudi. A ja bih voljela samo još jedanput ponoviti, ova ista vila nudi gornji kat od 200 kvadrata, znači dvosobni s dnevnim, 2 kupaone. Donji dio su 3 apartmana, jedan od 65, 55 i 45 kvadrata. Svaki apartman, ima i svoju malu terasu, zaseban ulaz, što znači da mi možemo uživati u ovom bazenu i u ovom dijelu, a gosti ne moramo ih ni vidjeti. Točno, pripadajući vrh i parkirna mjesta. Sada, ako vas je sve to zaintrigiralo, jedino što vas može još dodatno zaintrigirati je i cijena. Došli smo napokon do tog dijela priče. Znači, ova cijena nekretnine, ove vile u Kostreni je 1.400.000 eura. Što je vrlo onako jedna uravnotežena cijena, uzevši u obzir sve što ovakva vila nudi. Istina. Hvala ti lijepa na šetnji kroz ovoj dream nekretninu ili nekretninu iz snova. Znam da si pripremila i nešto što je možda nama smrtnicima pristupačno. Jesam, pripremila sam, uskoro ćemo vidjeti. Vidimo se onda u toj drugoj nekretnini. Hvala ti lijepo. Može, hvala, pozdrav. Nakon ovakvih prekrasnih kadrova luksuzne nekretnine iz Kostrene, sljedeće minute rezervirane su za savjet stručnjaka. Danas je naš domaćin Dogma upravljanja. Damire, dobar ti dan. Dobar dan, dobrodošli. Poštovanje. Hvala, bolje te naš. Dakle, odgovore na to što je to Dogma upravljanje, najbolje ćeš nam dati ti. Što se skriva iza tog nastavka? Evo, Dogma upravljanje, to je segment poslovanja Dogma nekretnine. Dogma nekretnine već 15 godina je poznata firma u posredovanju nekretninama u tržištu, znači na području Primorsko-goranske županije, Rijeka i šire.
Dogma upravljanje je firma znači, koja radi na principu isto kao i Dogma nekretnine u timovima. Kao što smo radili sada u zadnje vrijeme legalizaciju, energetsko certificiranje, tako i upravljanje zgrada radimo u timovima. Imamo ovlaštene znači, naše odvjetničke urede, ovlaštene geodete, ovlaštene arhitekte koji zajedno sa njama rade i djeluju na području upravljanja zgradama. Kada smo kod upravljanja zgrada, dakle, to je ono što klasično svi zamišljamo, jedna zgrada ili ti ga nebodera, onda mi stanari kada nam treba kakvo osiguranje, kada nam treba kakav izvođač radova, kako ide ta priča? Pa evo, u Dogmi upravljanja mi smo išli korak dalje, možda i neki drugi upravitelji pokušavaju na sličan način, je da ne uvjetujemo ništa našim zgradama. Naše zgrade imaju mogućnost odabira i osiguranja, i banke, i izvođača radova, znači sve, cijelu lepezu proizvoda koju mi nudimo, ne mora biti obavezna da ta zgrada bude njihova, znači da banka bude koja mi nudimo, nego koju oni izaberu, osiguranje koje sami izaberu i tako dalje. Kao izvođači radova, dakle to je slobodna volja. Ako sam ja predstavnik stanara, vi mi možete ponuditi, jer naravno imate svoj suradnik, ali ja kažem ja sam zadovoljan sa Markom, on već godinama nama dobro liči. Tako, evo, znači ako je to dobro, mi ćemo normalno provjeriti njegov bonitet, njegovo poslovanje, znači neke reference, cijenu radova i tako dalje. Ako to sve odgovara znači uvjetima poslovanja, nastavit ćemo suradnju sa vašim izvođačem radova. Evo, ukoliko nas sada i gleda netko ko je tek uselio u neku zgradu ili ukoliko stanari traže novog upravitelja, kako vam se mogu obratiti, gdje vas mogu pronaći? Evo, mi smo na adresi Fiorala Gvarđa 25, znači ovdje u Rijeci. Telefon je 051 301 554 ili mobitel 091 225 0779. To su znači ovdje naši telefoni u firmi, a slobodno nas se može znači putem maila na našim stranicama www.dogma-upravljanje.com. A htio bih reći, evo, hvala vam što ste došli. Mi smo u ovih proteklih godinu dana puno napredovali i razvili su jednu sasvim solidnu firmu. Znači, evo, preko 20-ak zgrada sada imamo pod našim upravljanjem. Prošle godine, znači, u ovo vrijeme smo tek počinjali, imali jednu ili dvije zgrade. Mislim da su ljudi i, znači, stanari prepoznali dobrog i kvalitetnog upravitelja. A to je za stanare itekako važno. Dokaz su zapravo same brojke u godinu dana od 0 na 20, to je već garancija samo za sebe. Kada smo kod usluga, znam kako ti ide od 0 do 24, jer može se dogoditi nešto, stane lift, krov počne pušati, dakle na usluzi smo doslovno... Tako je, 0 do 24. Radi se o tome da radovi koji su planirani, koji ćemo izvoditi na nekim zgradama, to su znači neki veći zahvati, radimo u neko uredovno vrijeme. Normalno, ako se dogodi neka hitna situacija kao što je puknuće cijevi, puknuće krova i tako dalje, to je znači rad 0 do 24 i tu moraju biti naši vodoinstalateri i krovopokrivači koji izvode te radove pripremni da izvode odmah po potrebi. Kada smo kod posla od 0 do 24 i ja moram žuriti dalje jer mi našu emisiju pripremamo u istom ritmu. Damire, hvala ti lijepa na svim informacijama, vidimo se nekom drugom zgodom. Hvala puno. Lijep pozdrav, čao, čao. Doviđenja. Jagoda, dobar ti dan još jednom. Dobar dan, dobar dan. Evo, nakon one prekrasne vile koju si nam danas pokazala u Kostreni, sada si pripremila ono što zovemo prilika tjedna. Je. To je prilika tjedna, nalazimo se na Donjoj Vežici. To je stan u peterokatnici, stan je na 3. katu, ima 41 kvadrat stambene površine, orijentacije jug-zapad. To je dvosoban klasičan. Dvosoban klasičan stan. Što se tiče lokacije, mislim da je ovdje isto onako sve na dohvat ruke. Je. Što se tiče Donje Vežice, ovo smo baš u jezgri u centru Donje Vežice. Blizina škole, vrtića, autobusne stanice, tržnice, trgovine, tako da je sve ovdje na dohvatu. Sve one blagodati koje grad nudi. Hajmo mi onda pogledati današnju priliku tjedna. Može. Dakle, riječ je o jednoj sobi, to je jedna od one dvije. Je. Ovo je jedna manja soba, ona je zapadne orijentacije. Znači, što se tiče samog prostora, postoji i veća soba u toj istoj nekretnini. Ali ovo može poslužiti kao dječja soba ako je riječ o jednom mladom bračnom paru za prvo ljubavno gnjezdo taman. To je to. Osim ove sobe, vidim kupatilo ovdje blizu. Imamo i kupaonicu.
Ona je nešto uža, Da. ali kupaonica i što ja volim naglasiti sa prozorom. Dakle, jedan tuš, školjka, lavandin, što bi mi rekli, umivalnik, da. ono najnužnije, a sve na dohvat ruka, ali to što je bitno, prozor kada se stvari malo zapare da možemo prozračiti. Hajmo dalje. I evo nas u kuhinji. Nalazimo se u kuhinji sa blagovonicom, znači centralni dio stana gdje se praktički odvija kompletna dio domaćinstva. Dakle, ono gdje ručamo, večeramo, gdje se družimo, pa čisto dosta, ono najnužnije stvari Najnužnije. su tu, veliki prozor, to je dobro u svakoj kuhinji, ali ovdje... I što se tiče samog dijela kuhinje, imamo i špajzu. To dobro dođe za Dobro dođe. sakriti stvari koje nam smetaju po kući. Uvijek nedostatak prostora, pa uvijek dobro dođe i taj prostor. U svakom slučaju ovaj stan ima potencijala da se to malo i razmjesti kako nama odgovara. No međutim, ono što skoro ne treba ni dirati ni taknuti, to je jedna velika soba za kraj. Velika soba nam ostaje za kraj, Hajde. točno. I za sam kraj, kao što si najavila, najveća soba u ovoj nekretnini. Nalazimo se u toj većoj sobi, ona je kompletno na jugu. Što se tiče same nekretnine, htjela bi naglasiti, ovakve nekretnine su interesantne baš radi toga po tim peterokatnicama što režije su niže jer je klasična su grijanja, znači kako kome odgovara. Dakle, nema onog što moramo mi neki plaćati cijelu godinu. Da, znam priču. To je dobra prednost, dobro smo je istaknuli. Ono što još moramo istaknuti da je ovo ekskluzivna nekretnina Dogme, dakle da je samo putem vaše agencije možemo dobiti. Znači ova nekretnina samo se nalazi u agenciji Dogma nekretnine, ekskluzivna nekretnina, pa bi još jedanput ponovila što se tiče stambene kvadrature. Znači ta nekretnina se nalazi na Donjoj Vežici, treći kat u peterokatnici, dvosoban klasičan, 41 kvadrat, jug-zapad orijentacija. Drvarnica kojoj pripada i ono što je za kraj vrlo bitno jer je riječ o dakle, nekretnini tjedna, ako to možemo tako kazati, u smislu pogodnosti i dobrog omjera cijene i kvadrature, cijena je? Znači cijena ove nekretnine je 54.000 eura. Što se tiče same nekretnine, ima još otkupa na ovom stanu u iznosu od 1.400 eura. Zaokružimo 55 i za takvu kvadraturu vrlo prihvatljiva cijena, jer je prikladna kako za mlade obitelji ili za jedan onako par, kao prvo ljubavno gnijezdo, diš bolje. Hvala ti lijepa što si nas danas ugostila. Evo do neke druge zgode, lijep ti pozdrav. A da bi vam predstavili današnji interijer, morali smo potegnuti do Opatije. Točnije, do taverne Istranka. A u taverni Istranka, u samom srcu Opatije, dočekao nas je Mladen Ivančić. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepo, bolje vas našli. Moram kazati da sam u početku odmah onako vrlo ugodno, neću reći iznenađen, pošto sam već bio vaš gost, ali onako odmah se ugodno osjećam, što zbog ambijenta, ponudit ćemo nešto kasnije, ali vidim da ste vašim gostima zapravo zakružili cijelu jednu priču. Jedan pravi onako primorsko-istarski štih sa puno detalja. Tako je, htjeli smo dočarati neku atmosferu jedne istarske konobe, na čemu nam se i ponuda lokala bazira. Ali evo kad smo kod tih detalja vidim da ste si stvarno dali truda vaditi od nona razne detalje tipo mlinci, vrči itd. kako bi cijela priča bila onako fino zaokružena. Tako je, dosta smo stvari dobili na poklon od naših dragih prijatelja, dosta smo stvari nabavili da bi upotpunili ovako interijer i dočarali kao jedan takav ambijent
koji onako jedne konobe. priliči imenu Istranka. Tako je. Kada smo kod ambijenta, evo, ukoliko niste bili u samom srcu Opatije, nalazimo se, dakle, odmah doslovno 10 metara od tržnice, tako reći. Taj ambijent zapravo prati i vrlo dobru meni kartu, što znači da ste i tu bili onako domaći orijentirani. Tako je, htjeli smo ići na domaće istarske specijalitete uglavnom. Znači, imamo jela na bazi tartufa, gulaš i od divljači ili juneći gulaš sa domaćim njokima ili fužima. Pratimo dosta sezonu, sad je sezona vrganja, pa radimo jela na bazi vrganja. Kad je sezona šparuga, pretpostavljam šparuge. Tako je, maruni sad dolaze i tako. Uglavnom, treba pratiti sezonu da se bude u trendu i aktualan, ali pretpostavljam, osim što pratite sezonu, kad smo kod aktualnosti, pratite one stare recepture ča su nam nonice nekad pustile, dakle onu pravu domaću kuhinu od maneštri do nečega što, eto, nekad se je zapravo bilo kućno jelo, ali danas se sve više valorizira kao jedna prava izbrendirana naša ponuda. Tako je, radimo našu poznatu maneštru sa bobići, sa kukuruzom, jačmik i fažolom. Ta jela su, da, zaboravljena i sve se manje kuhaju doma jer se manje vremena ima. Tako da smo mi pokušali ponuditi u našoj ponudi. Zapravo upravo onda ovakva ponuda je dobro došla jer svi volimo ta jela jer nas podsjećaju na neke dobre dane, a danas nemamo vremena više se baviti cijeli dan za modelom. Stoga je upravo ova adresa najbolja. Kada smo kod te adrese, evo rekao sam u samom srcu Opatije, radno vrijeme? Radno vrijeme nam je od 10 ujutro do 11 na večer. Je kuhinja otvorena. Svakim danom nismo zatvoreni, osim za Božić. Kad smo kod Božića, pretpostavljam, pošto je objekt, mislim, dosta je velik, sa prekrasnom terasom za kad je sunčano, no međutim u ovom interijeru dovoljno je prostora za organizirati i nekakve božićne domjenke za firme, poduzeće i tamo slično. Da, imamo prostora za to, imamo dosta i upita, tako da je 12. mjesec dosta upunjen. Već izbukiran. Da, izbukiran. Nemojte dolaziti. Šalom na stranu, dođite i bukirajte i vi, brojčić telefona je 271-835. Sad kad smo sve rekli, sad možemo uživati ovoj blagodati koji se nam stavi na stol. Hvala ti lijepa na domaćinstvu i dobar ti tek. Dobar tek, hvala što svi u Istranki. I to bi za danas od ekipe Dom i stila bilo sve. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Lijepan pozdrav.